Hrvatska kao samostalna država pamti godine kada 8. ožujak nije bio poželjan datum, kada se optuživalo i govorilo da je to ostatak nekakvog komunističkog nasljeđa i kada mnogi oni koji danas čestitaju, da tako kažem, ja bih ipak na kraju rekla formalno, bilo je vremena kada su od ovog blagdana bježali. Drage kolegice, dobar dan, sretan dan žena. 8. ožujka, nekad smo to govorili 8. mart, ne zato što to nije hrvatska riječ, nego zato što se tako govorilo, kao i 1. maj. U tome se ljudi ne trebaju dijeliti. To je bio jedan izraz onako, iz kuka, od srca, sretan 8. mart, to smo zvali majčin dan. Nije mi do duše bilo jasno zašto se te dvije stvari miješaju i zašto ih se trpa u isti koš, ali nekako smo to doživljavali prostodušno, eto, kraj zime, dolazi neki praznik, priča se o pravima žena. I kad se sjetim tog vremena i kad stojim ovdje danas u Hrvatskoj, onda je uvijek trenutak na 8. ožujka da se sjetimo i osvrnemo na ono što možemo biti ponosni i da se neke stvari postignemo. Nije ni to katkad loše. Stvar je, kad si gleda obitelj, odnos žene i muškarca, odnos prema potomstvu, ta stvar je komplicirana. O njoj uvijek teško govoriti. I upravo zato takvi zakoni kad su donošeni i ono što trenutno u Hrvatskoj jest na snazi, to nije nikakav razlog za proslavu. To je naprosto tako, jer tako nekako po ljudskom srcu mora biti. Čak i kad je teško, čak i kad je mučno. Zašto to govorim? Zato što je to također jedna od stvari u kojoj se Hrvatsku, oko koje se Hrvatsku želi silom podijeliti, i to upravo oni koji govore o podjelama i upiru prstom. Ne radimo to mi, to ne radi SDP. Dakle, mi se zalažemo za prava svake žene na izbor. Svjesni smo šta to nosi, svjesni smo kakva je to trauma i svjesni smo da postoji u društvu i oni koji misle drugčije. Međutim, to je razlika između onih koji smatraju da bi netko tamo trebao uređivati svačiji privatni život. I ja vjerujem većine hrvatskih ljudi koji ne dopuštaju da im se ulazi u intimni prostor. To nije pitanje nacije. To nije strateško pitanje. To nije pitanje nacionalne sigurnosti. To je pitanje privatnosti i intime. A tu se brani nacija. I u takvim stvarima se brani nacija. Tebe, Tanja.